Pa šta kažete vi na to? Hoće to biti dobro za našeg Nunija ili trebam ja to još jače? Ovo je samo početak komponiranja. Hej, Nuni, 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 najbolji si ti. Hej, Nuni, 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 tebe vole svi. Žene, plave, žute i garave, dečki koji piju i duvaju trave. Budi uvijek s nama, ti prozor si u svijet. Kada tebe gledamo, život nam je lijep. Najbolji si ti. Nuni, tebe vole svi. Žene, plave, žute i garave, dečki koji piju i duvaju trave. Budi uvijek s nama, ti prozor si u svijet. Kada tebe gledamo, život nam je lijep. Nuni, Nuni.